Istraživanje nafte i plina najvažniji su hrvatski projekti, mnogo je puta izjavio ministar Vrdoljak. Ponovio je to u jučerašnjem razgovoru s američkim dužnosnicima za energetsku diplomaciju. Jedan od ključnih prvih uvjeta regionalne energetske politike je sigurnost opskrbe i diverzifikacija pravaca. I Hrvatska radi dva projekta u tom smjeru, a to je iskoristiti svoje potencijale koje imamo i na moru i na kopnu. Zelena akcija koja se protivi istraživanju Jadrana sutra će ispred Sabora izvesti performans u kojem će zatražiti od zastupnika da zaštite Jadran i okoliš. Prosvjed je organiziran u sklopu kampanje SOS za Jadran. Naši glavni argumenti u ovoj kampanji su da je ovaj projekt, to jest ugovori koje Vlada Republike Hrvatske planira potpisati sa kompanijama, konkretno iz Teksasa, iz Austrije, o istraživanju i eksploataciji nafte iz Jadrana, apsolutno štetni za građane Republike Hrvatske i za okoliš. Kampanji se pridružuju i glazbenici na čelu sa Sašom Antićem iz TBF-a. Pjesmom u moru protive se bušenju Jadrana. U noće li, rizik je prevelik, izliče se nafta i može biti svašta. Sjebite faunu, sjebite floru, zato nemojmo bušiti u moru. U zelenoj akciji ističu da ih raduje što sve više udruga i javnih ličnosti podupire njihove zahtjeve za odustajanje od projekta od kojeg bi korist, kažu, imala samo mala skupina političara i biznismena.